Tko je tu? Mi. Tko ste vi? Pustite naše cvijeće. Cvijeće smrdi. I trune. Puno je crva i buba. Jak. Ali na svijetu nema ničeg ljepšeg od cvijeća. Ma nemoj. Pogledaj onda ovo. Što je to? Priđi, dježaše. Zar se bojiš? Ničega se ja ne bojim. Meni se čini da se on ipak malo boji. Ovo je ledeno zrcalo. Dođi, ogledaj se u njemu, ako se usuđuješ. Zašto se ne bi usudio? Što je to? Ja ne izgledam tako. O, tako me strah, ja sam uplašeni mali dečko. Zrcalo pokazuje stvari kakve doista jesu. Bez uljepšavanja. Ovo nisam ja. Ovo je samo neki zli patulja koji samo liči na mene. Družim se s malim djevojčicama i igram se s njima cvjećarica.